Danas kreće s isplatom predujma u sljedeća tri dana gdje će biti isplaćeno 94 milijuna i 700 tisuća eura. Kao što znate, kroz duži period poljoprivrednici ističu probleme oko isplate potpora, tako da smo evo danas kada je i prvi dan da se može isplatiti predujam, ono kako sam i obećao, tako idemo u tom smjeru i ispunjavamo. Znači, imamo isplatu predujma izravnih plaćanja poljoprivrednicima koji su podnijeli jedinstveni zahtjev za 2024. godinu i do kraja godine isplatit će se 245 milijuna eura. Isplata predujma provodit će se od 16. do 18. listopada, a prema planu potpora, znači dodatna potpora dohotka za mlade poljoprivrednike, bit će isplaćena u srijedu 16. listopada, to jest danas, i to za 4.931 korisnika. Zatim, osnovna potpora dohotku za održivost bit će isplaćena 74.531 korisniku od 16. do 18. listopada. Dok će dodatna preraspodijeljena potpora dohotku za održivost biti isplaćena od 17. do 18. listopada ove godine za ukupno 73.880 korisnika. Nakon što završe stručne procjene, za svako poljoprivredno gospodarstvo na tjednoj bazi će do 30. studenoga biti isplaćeno dodatnih potpora od 100 milijuna eura, a ostatak od 45 milijuna eura bit će isplaćen do kraja godine, čime će ukupan iznos, kao što sam rekao na početku, iznositi 245 milijuna eura. Svjesni smo da su potrebe u poljoprivredi, da kažemo, velike, ali poruka i Ministarstva poljoprivrede i naših proizvođača i vlade jeste da moramo prehraniti sami sebe, tako da uz jednu zajedničku sinergiju poljoprivrednih proizvođača, ministarstva i svih institucija koje sudjeluju u proizvodnji hrane, ići ćemo u tom smjeru. Ono što je bitno za naglasiti da poljoprivrednici kao preduvjet za isplatu određenih intervencija imaju obvezu završiti izobrazbu, koristiti individualno savjetovanje ili sudjelovati u demonstraciji aktivnosti koje besplatno provode ovlašteni provoditelji savjetodavnih usluga. Nakon provedenih isplata, u drugoj polovici studenoga, poljoprivrednici će u Agronetu moći vidjeti isplaćene iznose kroz takozvani informativni izračun koji prikazuje trenutačno odobrena i isplaćena sredstva potpora. Znači, konačne iznose korisnici će moći vidjeti u odlukama o ostvarenom pravu za 2024. godinu. Evo, toliko što se tiče.